Dobrodošli na podcast u kojem zajedno istražujemo dubine ljudske psihe i visine ljudskih potencijala. Ja sam Sara Peranić i vjerujem da se dobre stvari ne događaju odabranim ljudima, nego ljudima koji ih odabiru. Ovom podcast epizodom želim te podržati u tvojim dobrim odabirima. Pozdrav i dobrodošli. Današnju epizodu snimam malo promuknutog glasa jer sam odlučila da ne čekam idealne okolnosti da bih snimila ono što mi je ovom epizodom važno poručiti. I to negdje je na tragu svega onoga o čemu ćemo danas pričati. Naime, ono što dosta često primjećujem u radu sa klijentima koji su već dulje vrijeme u osobnom razvoju je da s vremenom krenu razvijati nerealna očekivanja od sebe upravo zato što se bave radom na sebi. Dakle, kroz ovu epizodu ćemo vidjeti kako s vremenom ono što nam je bio alat rasta postane zapravo naše oružje koje koristimo protiv sebe, odnosno kako nešto što je predviđeno da čini pozitivnu promjenu u našem životu počnemo koristiti na pogrešan način. Naime, vrlo često ljudi krenu raditi na sebi iz te motivacije da negdje postanu manje samokritični, da imaju više razumijevanja za sebe, da se izbore sa perfekcionizmom, da nauče kako utišati unutarnjeg kritičara i izgraditi podržavajući unutarnji govor. No ako malo pogledamo što se počne događati nakon nekog vremena, onda ćemo vidjeti da nerijetko ljudi počnu očekivati od sebe da uvijek budu na nivou zadatka, da uvijek savršeno reagiraju, da uvijek imaju najbolji mogući odgovor u rukavu zato što rade na sebi. Kako ćeš prepoznati imaš li ti nerealna očekivanja od sebe zato što radiš na sebi? Neke od rečenica pomoću kojih to možeš utvrditi jesu sljedeće. Trebala sam znati ili moći bolje, ne bi mi se to smjelo događati, nakon toliko knjiga ili godina terapije ili novca i vremena uloženo u osobni razvoj, ne bih si to smjela dopustiti ili morala sam moći bolje. Takve izjave ljudi uglavnom koriste kada se dogodi neka situacija koja je za njih neželjena i koja im nije ugodna i ono što si onda radimo je da si dodatno otežavamo tu i onako već tešku situaciju zato što na sebe lijepimo ta nerealna očekivanja da smo trebali biti iznad tog nekog zadatka jer eto znamo sve to što smo naučili. E sad, ajde da vidimo zašto se to uopće događa. Osobe koje odluče ulagati u osobni razvoj nerijetko su osobe koje su naučile da sve mora biti 5:0, da uvijek moraju dati maksimum od sebe, da sve manje od savršenog nije dovoljno dobro, dakle ne postoji ocjena 1, 2, 3, 4, 5. Kod ovih ljudi vrlo je često ili 1 ili 5. Dakle, ili sam dala maksimum od sebe, iskoristila sve svoje potencijale, sve alate, znanja, vještine, dakle sve što posjedujem. Ili ako nisam dala 100% sebe, onda je ocjena 1. Nije dovoljno dobro. Samo pokušaj razmisliti kakvo bi tvoje iskustvo školovanja bilo da su jedine dvije moguće opcije ocjena bile 1 ili 5. Znači, ili si na ispitu znala sve savršeno i potpuno, ili nisi prošla. Dakle, ili si pala ispit. Tako, nažalost, velik broj ljudi danas živi zato što ih vodi to uvjerenje da sve mora biti 5:0, a to je vrlo često uvjerenje kojeg su stekli u djetinjstvu kada su njihovi roditelji od njih tražili maksimum i ništa manje od toga i kada su pozitivno i negativno potkrepljivali jedinice i petice. Kada kažem jedinice i petice, ne mislim samo na ocjene u školi, već na sve aspekte života te osobe. Na primjer, ako je dijete uvijek bilo pristojno, svakome reklo dobar dan, svakoga sa smiješkom pogledalo,
uvijek dalo svoju igračku drugom djetetu i tako dalje, što već vidimo da je nerealno samo po sebi čim koristimo izraze uvijek, nikad ili svima sve. I ako se dijete tako ponašalo u skladu sa očekivanjima, onda je roditelj pozitivno potkrepljivao ta ponašanja zagrljajima, podrškom, pohvalama i obrnuto. Ako je to nekada izostalo, onda bi pak uslijedile ili kazne, ili pogrda, ili uskraćivanje zagrljaja, ljubavi, prijetnje itd. I tu smo mi negdje naučili, mada nam se možda to niti nije izravno govorilo, ali smo naučili da mora biti 5-0 ili je 1. Prije nekoliko mjeseci sam imala prilike raditi s jednom klijenticom koja mi je rekla da njeni roditelji nisu imali nekakva velika očekivanja od nje i kad smo malo dublje ušli u tu temu, ono što se pokazalo je da su oni zapravo imali izrazito visoke standarde, ali nisu ih eksplicitno izražavali, već se to podrazumijevalo. Čim se to podrazumijevalo, to znači da su negdje ta očekivanja bila izrečena, ne mora biti verbalno, već na različite druge načine i čak je ponekad i teže kada nisu verbalno ta očekivanja izrečena zato što ih je onda teže i prepoznati. E sad, što se događa kada osoba sa takvom pozadinom i sa takvim načinom razmišljanja i takvim uvjerenjima krene raditi na sebi? Ono što se događa je da uglavnom ljudi krenu raditi na sebi kroz podcaste, kroz knjige, kroz tako nekakve vrste sadržaja gdje teoriju upijamo i ono što se onda dogodi je da na prethodno postavljene temelje u kojima leži uvjerenje moram uvijek biti na nivou, moram uvijek dati 100% sebe, mora uvijek biti 5-0. Dakle, na takve temelje mi samo zalijepimo teoriju iz područja osobnog razvoja. Dakle, sve te neke lekcije koje smo naučili. Da bi ti bilo jasnije kako to točno izgleda, pokušaj zamisliti da želiš prefarbati staru fasadu svoje kuće i da nisi prvo makla stare slojeve i zagladila zid, već da si na samo prethodno popucanu fasadu nanijela novi sloj boje. Ono što će se uglavnom dogoditi je da će ili ta boja puknuti ili neće biti ravna i lijepa i da će vrlo brzo ponovno trebati radovi na toj kući. Isto to se događa ako mijenjaš svoje navike i svoja ponašanja, ali ne mijenjaš i ono dublje u sebi, a to su uvjerenja i postavke o sebi i svijetu. Na ovaj način osoba zapravo ne mijenja taj svoj stari utabani obrazac gdje ima vrlo nerealna i visoka očekivanja od sebe, već ga samo kopira i tako održava taj začarani krug nezadovoljstva, jer ako imaš od sebe očekivanja da uvijek moraš biti na 100% razini ili nije dovoljno, a tih 100% je vrlo teško održati u promjenjivoj svakodnevici gdje se događaju različite stvari, stalno imaš nekakve obveze i tako dalje. I tako ako si ti zadovoljna sobom samo kada si odradila 100% zadataka na 100% razini, onda ćeš vrlo često i dugo živjeti u frustraciji i imati vrlo rijetke i kratke epizode zadovoljstva. I koliko god se mnogima činilo, ma ne, ja kroz osobni razvoj zaista i mijenjam uvjerenja i ne očekujem od sebe tih 100% 5-0 uvijek i svuda, zapravo ukoliko prepoznaješ da kada nisi na 100% i kada nije 5-0, da ti nisi zadovoljna sobom, da se odmah pali alarm unutarnjeg kritičara, da si uskraćuješ nagradu, da na neki način sebe manje voliš zato što nije sve bilo na tom nekom zamišljenom idealnom nivou, to ti zapravo pokazuje da ti i dalje imaš ovaj obrazac. I tako osobni razvoj ne koristiš za sebe, nego protiv sebe, jer je onda on još samo jedan od alata
koje ti koristiš da bi sebe procjenjivala i da bi podizala zapravo ljestvicu očekivanja od sebe. Jer sada, kada radiš na sebi, onda imaš neka nova znanja, nove vještine, nove alate i na temelju toga ti sebi ne pružaš jednu fleksibilnost, već isključivost u smislu moram biti sada još bolja nego što sam bila prije, jer ako to ne napravim, onda nije dovoljno dobro i onda ću sebi uskratiti onu ljubav i nagradu koju sam trebala. Sada se postavlja logično pitanje, ok, kako da osvijestim taj obrazac, odnosno kako da ga promijenim. Dakle, kako da prestanem očekivati nerealno od sebe zato što sada radim na sebi i kako da izađem iz tog začaranog kruga frustracije. Prvo što bi bilo korisno napraviti je malo analizirati na koji to način ja radim na sebi, odnosno na kojim dijelovima sebe ja radim ili ne radim. Većina ljudi kada krene putem osobnog razvoja želi naučiti kako da budu dosljedni, kako da razviju neke dobre nove navike, kako da ostvaruju veće ciljeve, kako da budu više motivirani. No ono što je važno razumjeti je da su to katovi kuće koje je vrlo poželjno graditi nakon što smo izgradili temelje. Primjerice, nešto što u programu Samopouzdanja radimo je da u prvih nekoliko lekcija se bavimo isključivo uzrocima, a to znači da osvještavamo u kakvim smo to okolnostima odrastali, kakva smo to poimanja o sebi i svijetu direktno ili indirektno sakupljali i na koji način je to izgradilo uvjerenja na temelju kojih danas živimo. Dakle, tu radimo na samopouzdanju i cijeloj teoriji o tome što i kako učimo o tome što je za nas moguće, na samopoštovanju, odnosno koje temeljne postavke vjerujemo o sebi i o svojoj vrijednosti. Da li ja vrijedim samim time što postojim ili je to nekakva ideja u koju ja načelno vjerujem, ali onda u svakodnevici zapravo ne vjerujem, već tražim od sebe da budem maksimalno produktivna, maksimalno na nivou svakog zadatka, ultra super u svemu, ili ako nisam takva, onda smatram da taj dan nije bio dovoljno dobar i da ja nisam bila dovoljno dobra. I treća stvar, razvoj unutarnjeg govora. Kada god imaš dojam da te neka unutarnja sila tjera da napraviš nešto na određeni način ili da ti unutarnji glas govori da mora biti maksimalno ili nije dovoljno dobro, ili da ti tvoj unutarnji kritičar neće dati mira ako ne dovršiš neki zadatak, to su sve samo neke sastavnice unutarnjeg govora koji se razvijao slušajući druge ljude, najčešće roditelje kada si bila dijete, i tako rečenice koje su ti oni govorili s vremenom postanu i tvoje rečenice. I nemoguće je mijenjati svoje ponašanje i svoja uvjerenja bez da se vratimo u te okolnosti i razumijemo kada i kako smo naučili tu vrpcu unutarnjeg govora i da je onda na tom mjestu i promijenimo. Jer dok god ja pokušavam nabiflati sva ta neka nova uvjerenja koja želim da budu moja istina danas, a bez da se pozabavim onom vrpcom unutarnjeg govora kojeg sam do sada sebi ponavljala, to samo znači da ja pokušavam zalijepiti nove slojeve boje na neravan stari zid. I time samo sve više produbljujem tu diskrepancu između onoga što ja znam i učim i onoga što ja duboko u sebi vjerujem. A najbolji primjer toga je upravo to razvijanje nerealnih očekivanja od sebe i uskraćivanje sebi prava da pogriješimo ili da ne budemo uvijek na nivou nekog zadatka zato što radimo na sebi.
I za kraj ću podijeliti još jedan način na koji mnogi zapravo koriste osobni razvoj protiv sebe, a to je odlazak u pretjeranu racionalizaciju. Što to znači? To znači da jednom kada napokon počnemo otkrivati i razumjeti zašto nešto činimo na određeni način, zašto se na određeni način ponašamo, koji je uzrok tome, onda se negdje zaljubimo u to objašnjenje i razumijevanje sebe, ali onda vrlo lako kliznemo u ralje racionalizacije. A to znači da onda počnemo pokušavati sve razumjeti kroz logiku, kroz teoriju, kroz znanje, a zanemarimo cijeli onaj drugi dio osjećanja. Što to znači? Ajmo zamisliti da se probudiš sa nekakvim osjećajem tuge ili sjete. Ono što si mnogi koji rade na sebi u tom trenutku naprave je da počnu propitivati to što osjećaju umjesto da daju sebi dozvolu i tom osjećaju dozvolu da bude tu. Na primjer, probudim se, osjetim sad tu neku emociju i kažem samo malo, otkud sad ova, tuga? Kako? Pa čekaj malo, pa sve mi je okej, znači u partnerski odnos mi je okej, sve na poslu mi je okej, s frendicama se nisam svađala, vježbala sam jučer, pa nemam razloga biti tužna. Zašto sam ja sad tužna ako nemam razloga da budem tužna? I onda mi krenemo u silnu procjenu gdje sebi uskraćujemo pravo da osjećamo ono što jest i na taj način ponovno nismo u kontaktu sa sobom i sa onim što je. Dakle, nismo u trenutku, zato što ono što je istina za nas u tom trenutku je primjerice taj osjećaj tuge. Ali mi umjesto da si je dozvolimo i da budemo sa njom, mi idemo u traženje razloga i uopće propitivanje da li ta tuga ima valjanog razloga ili objašnjenja zašto je tu, jer ako ne, mi joj ne dozvoljavamo da se pojavi. I tu nastaje unutarnja borba gdje umjesto da dozvolimo toj tuzi ili kojem god drugom osjećaju da bude tu, mi idemo u taj pokušaj da razumijemo ono što osjećamo i da vidimo da li je to ok, da li smije biti tu, zašto je tu, da li nam je nešto promaklo, da li nešto nismo dobro shvatili. I na taj način ponovno osobni razvoj koristimo protiv sebe. Svrha osobnog razvoja nije da uvijek budemo na maksimalnom mogućem nivou i da uvijek budemo najbolja moguća verzija sebe, već je svrha upravo to da proširimo paletu izbora svog ponašanja i da damo sebi dozvolu da budemo sve ono što jesmo, da budemo tužni kada smo tužni, da prihvatimo kapacitet kojeg tog dana imamo bez osuđivanja sebe i bez uskraćivanja ljubavi sebi zato što smo možda danas manje produktivni nego jučer. Dakle, poanta je više razvijanje te nekakve inkluzivnosti i razumijevanja i fleksibilnosti, a ne oduzimanja prava sebi da bilo što budemo ili osjećamo. Ukoliko se prepoznaješ u dijelovima ove epizode, pozivam te da nam se pridružiš u programu Samopouzdanja, a sve detalje programa možeš pronaći na stranici www.saraperanic.com. Hvala ti na pažnji i čujemo se u sljedećoj epizodi.